Lijep pozdrav dragi gledatelji i dobrodošli u Studio Plus televizije Našice. U današnjem izdanju Studija Plus ugostili smo načelnika općine Donja Motičina, gospodina Željka Kovačevića. Dobar dan. Dobar dan i pozdravljam se vaše gledatelje. I gospođu Jasnu Đurinski, predsjednicu udruge žena Seona. Dobar dan. Dobar dan. Evo načelniče, krenut ćemo od vas i od ove godine koja je zapravo započela nekim važnim infrastrukturnim projektima od kojih bih ja izdvojila zapravo izgradnju zgrade nogometnog kluba Donja Motičina. Da, evo ove godine smo krenuli tu investiciju. To je jedna velika investicija za općinu Donju Motičinu. Investicija je vrijedna 2.200.000 kuna. Mi smo krenuli znači svojim izvornim sredstvima. Ako znamo da su naša izvorna sredstva 2.700.000, onda vidimo koliko je to ogroman projekt za jednu malu općinu. No, mi smo se javili na razne natječaje. Evo, do sada smo već oko 1.000.000 kuna i dobili sufinanciranja od ministarstava i županije Osječko-baranjske, što se ovim putem i zahvaljujem županu i ministarstvima regionalnog razvoja gdje smo dobili sredstva za tu zgradu. Ona je od velike važnosti za općinu Donju Motičinu. Ona stara zgrada nije adekvatna više bila, znamo da smo imali velikih problema sa tom zgradom, ali evo meni je drago da tamo se zaista okuplja veliki broj mladih i djece i mislim da su zaslužili i da je to potreba za cijelu općinu i drago mi je da tamo dolaze djeca ne samo iz Donje Motičine nego iz naselja Seona i okolnih mjesta i ona je za tu svrhu, za tu namjenu da poboljšamo uvjete rada i da nam djeca dođu na sportska igrališta, da ne sjede i da nisu samo za kompjuterima i igricama. Ulaganja je bilo još, vidimo novi kružni tok, rasvjeta, asfaltiranje itd. Tako je, bilo je velikih investicija, mislim mogu reći da je možda ovo i najveći proračun u povijesti same općine, ali investicija je velikih bilo iz državnih institucija. Onaj novac koji ne prolazi kroz proračun, pa onda ako je on, evo vidimo da je bio preko 8 miliona, znači taj proračun kada bi to stavili on bi bio značajno veći i on bi bio i nekih 15, skoro 20 miliona. A ono što moramo istaknuti to je taj kružni tok, evo to je investicija Hrvatskih cesta. Investicija je 5.200.000, znači velika investicija, ogromna, ali i ona je potreba bila tamo, jer znamo da smo imali, evo imamo kamenolom koji radi i da je bilo prolaz kroz jednu ulicu koje nije bilo dugoročno rješenje. Ovo je sad rješenje, znači spoj na novu njihovu cestu, a isto tako ono što je bitno, što evo već dugi niz godina i radimo, rješavamo, nadam se da ćemo i završiti za našu buduću gospodarsku zonu, iz tog razloga taj kružni tok je tamo jako bitan. A ono što treba spomenuti, to je u naselju Gore Motičina gdje smo radili vodoopskrbu 3.200.000, znači 20% je sufinancirala općina Donja Motičina. Isto tamo evo, izgradili smo mrtvačnicu, ovih dana evo, očekujemo i upravnu dozvolu, 500.000 kuna. I ono što je bitno jako za to naselje, evo, krenulo je znači, i spoj sa Seonom asfaltiranje, evo, 1500 metara asfaltiranog, znači to je 3.400.000 investicija. Ostalo mi je 1400 metara do naselja Seona. Ja vjerujem da ćemo u idućoj godini i to riješiti. To je investicija Osječko-baranjske županije. A ovaj dio koji je za sada, evo, to je investicija bila znači masiv kamena gospodina Mate Zubaka i Osječko-baranjske županije, što im ovim putem evo, zahvaljujem. Zato kažem, vidimo velike projekti u naselju Seona. Evo, tamo smo napravili, evo, bila je potreba od samih mještana i evo, ljudi koji rade sa općinom u vezi parkirali. I to smo evo, otkupili jednu česticu, napravili projekte, evo, izasfaltirali i tamo jedan stvarno kompleks, jedan koji smo okružili od rukometnog igrališta, tamo tog doma, evo prekrasno dječje igralište koje treba spomenuti, Osječko-baranjska županija uložila u naselje Seona. I ovo, znači sve ostalo što se radili u Donjoj Motičini od te zgrade pa do evo, prve faze završetka kanalizacije i do niz drugih evo, infrastrukturnih objekata do svih znači, zgrada od općine, mrtvačnice i svega manjih investicija koje je bilo u toku godine. Radili ste, ajmo reći, na nekoj drugoj kvaliteti života, izrađeno je i mobilno reciklažno dvorište, u biti s kojim ciljem?
Pa upravo tako, evo mi smo se javili na natječaj za to mobilno reciklažno dvorište i za znači kante za razvrstavanje otpada. Dobili smo na natječaju znači mobilno reciklažno dvorište, isto tako evo plave i žute kante i kontejnere od 1000 litara gdje smo evo mi to i smjestili na onu lokaciju kod nogometnog igrališta gdje po zakonu moramo to sve zadovoljiti. Znači općina Donje Motičina sve po zakonu je evo, odradila, evo predali smo na upravljanje znači naš parku, ali ovim putem treba mi spomenuti da smo mi znači ovih dana potpisali i jedan ugovor gdje smo mi postali suvlasnici u našem parku i tako da evo više ne moramo raspisivati ni koncesiju ni ništa, znači upravitelj ovoga svega od našeg mobilnog pa do ovih kanti i svega razvrstavanja je Našički park, a isto tako evo znači uz neke obaveze koje normalno da općina treba imati prema Našičkom parku, imamo evo pravo i na korištenje njihovog reciklažnog dvorišta, svi znači mještani sa općine Donje Motičine mogu koristiti i to njihovo reciklažno dvorište, ajmo reći naše zajedničko. Tako da smo evo, ispunili sve one zakonske osnove koje mi trebamo i da smo omogućili ljudima da mogu razvrstavati, što je jako bitno, sav taj otpad koji mi svako kućanstvo svojim imamo. Na tragu toga bili ste i domaćini potpisivanja jednog od ugovora za projekt aglomeracije Našice. Sam taj projekt zapravo je uistinu povijestan za vaš kraj i što će on donijeti svim stanovnicima? Pa da, evo možemo reći stvarno jedan povijesni ugovor. Vrijednost je 30 milijuna kuna. Kada se govori da možda neki misle da mi nemamo EU projekata, evo ovo je još jedan od onih koji smo imali. Znači 30 milijuna kuna za jednu malu općinu, ogroman novac. I evo, hvala Bogu, sve je to potpisano sa izvođačem ugovori. Oni je od 10.1. i kreću u radove. Rokove znamo da koje se moraju poštivati. Ja se nadam da će u roku 2 godine biti. I ono što je najbitnije je da konačno imamo i znamo do kada to treba biti, da budemo priključeni i da mi to možemo koristiti. Znamo kada su bila evo, izvorna sredstva Hrvatskih voda, ministarstava, onda to je znalo trajati i desetke godina. Ovo evo, ima svoj rok i ja se nadam u roku 2 godine da će to biti završeno, da ćemo evo, dobiti jako bitan, znači jedan objekt kapitalni, infrastrukturni, gdje ćemo se svi trebati priključiti na tu kanalizaciju za odvodnju. I evo ono što nam je jako bitno, da ćemo se spojiti na grad Našice, znači na njihov pročistač, znači nećemo morati čekati da mi radimo pročistač, jer to kažem, zahtjeva i vremenski i sve. Bilo je velikih problema pri imovinsko-pravni odnose, jednostavno u Donjem Odičini bila je i izmjera i stvarno je prijetilo čak da taj projekt nam i ne uspije, ali evo i dolaskom i gradonačelnika novoga, isto tako i prijašnjeg gradonačelnika i mene, evo svi smo se stavili u tu službu, zato zahvaljujem i gradonačelnicima, prijašnjima, sadašnjem gradonačelniku, Našičkom vodovodu, što smo svi zajedno, evo, izgurali taj projekt jer nije bilo lako. Vjerujte, svakodnevno smo bili na tom projektu i zajedno smo odlazili i u Zagreb i sve gdje smo trebali da bi ipak došlo do toga. Imalo sve svoje rokove i prijetilo je stvarno da čak taj projekat izgubimo, ali evo na kraju s ponosom možemo reći da taj projekt je gotova stvar, on se gradi i on će biti izgrađen i da će evo mještani općine Donje Motičine, znači naselje Seona i Donja Motičina, dobiti još jedno bolju kvalitetu samog života, jer to nije mala stvar. Evo, vezano zapravo na ovu temu, ali ajmo reći u lošoj konotaciji, zapravo ove godine vas je pogodila i teška nepogoda, poplave. Kako ste se s tim snašli? Da, evo nažalost ovo sada već je pomalo zabrinjavajuće i učestalo. Vidimo da su ovo već, evo kako ja sam načelnik, 3., 4. poplave, znači nešto se i u prirodi dešava. Poplave su bile, možemo reći, ovaj puta i najvećeg razmjera, bilo je ugroženo i, da ne kažemo, ljudski životi. Znamo da je od 2 kuće u naselju Seona i Donje Motičine su čak i orušene. Jedna se i orušila za vrijeme tih poplava na evo, sreću da niko nije stradao u tome svemu. A evo, u razgovoru sa Hrvatskim vodama i vidimo da su od prvog trenutka bili prisutni tamo svi oni, što bi se evo, zahvalio stvarno Hrvatskim vodama i generalnom direktoru gospodinu Zoranu Đuroković, odmah se stupilo u akciju i ono što je najpotrebnije da se zaštiti u buduće, znači te takve slične da nam se stvari ne događaju. I evo vidimo na terenu da oni su odmah nakon
možemo reći mjesec dana pristupili sanaciji svega onoga što je jako bitno da se protok tih potoka poveća i da smanjimo mogućnost. Ako dođu neke opet velike oborine gdje jednostavno čovjek ne može ništa, jednostavno stojite i gledate, učinili bi koliko god mi možemo učinimo, ali nekada smo i mi prema tome nemoćni, ali kažem, ovo je velika stvar, evo od onog nasipa do čišćenje svih tih potoka, što je mene iznenadilo osobno, nisam mislio da će toliko se ulagati, ali stvarno velika sredstva se ulažu, ali ono što je najbitnije i što treba pohvaliti, to je rad naših ljudi, to je DVD-a koji i civilne zaštite i svi koji su odmah pristupili, znači niko nije gledao sebe, niko nije gledao svoju kuću, jer znam da je, evo osobno znam da je bilo i u kućama njihovim poplava i u podrumima, oni su izašli na teren i sve one zadatke koje pred njima bilo stavljeno su ljudi odradili i zato kažem ono što je najbitnije, evo pohvalio bi kompletno rad tih ljudi i rad naših udruga u samoj općini koji, evo, kad se to desi, izađu na teren i ne gledaju sebe, nego idu pomoć svima mještanima općine Donja Mućina. Onda je odmah lakše i raditi. Pa na koji način zapravo vi ulažete u vaše ljude, odnosno u vaša društva, klubove i udruge na području općine? Da, evo, ono što smo rekli za te udruge, evo, kao DVD koji znamo da iz zakona, po zakonu mi moramo njima izdvojiti sredstva, to nikada nije bilo sporno, ali uz to mi i ulažemo u te objekte, znači još plus, tako da oni imaju one uvjete koje trebaju da bi mogli svoje zadatke izvršiti. Što se tiče naših ostalih udruga, evo, ja mislim da novca, kaže, nikada dosta, ja znam da je uvijek potreba veća, ali stvarno rade odlično, ja sam rekao, oni su ponos općine i uvijek osvjetljaju obraz same općine. Ovdje je udruga Žena Seona, koja još jedina udruga je u naselju Seona, stvarno rade veliki posao, predstavljaju svoje naselje, općinu i stvarno hvala joj i predsjednici, gospođi Jasni, ali i svim tim ženama koje zajedno sa njom rade. I kad god treba potrebe za općine, isto se odazovu akciji, ali isto tako što i dalje i šire i ono što rade veliki posao na, evo, zbog socijale, organiziraju razne humanitarne akcije. Naš izvor KUD već puno puta spominjan, puno puta govorili smo o njemu, odlično radi, pronosi, znači, ime općine po cijeloj Europi, ne samo po Hrvatskoj. Stvarno, evo, velika hvala njima, tim ljudima koji svoje vrijeme daju na raspolaganje KUD-u. Znamo, nije uvijek bitan novac, ali i vrijeme je novac i trebate jako puno sudjelovati da bi mogli to izvesti, ono sve što oni kreiraju. Isto tako, nogometni klub, za svaku pohvalu, on je ove godine, hvala Bogu, bio i prvak, ušao u viši rang. Ljudi stvarno marljivo, dobro rade. Evo, vidimo da su nastavili, kontinuitet je i dalje. Imamo, evo, naše lovce. Jedna udruga je registrirana u općini, druga ima svoje lovno gospodarstvo u Jelen, isto u općini Donja Motičina. Isto tako, suradnja odlična, kad god treba za neke potrebe obilježavanja općine, oni se odazovu, isto tako dobro rade, odlično, tako da kažem, stvarno jako, jako puno se rade. Od, znači, što moramo spomenuti, naše mlade, kad god treba, oni su tu, savjet mladih, kad god za šta zatreba, uvijek su na zadatku. I imamo udruga umirovljenika, evo, koje isto se okupljaju, rade, isto za pohvalu, stvarno, kažem, mala općina, ali evo, sve udruge su na visokom nivou i to ćemo održati i dalje. To je lijepo čuti. Evo, u današnjem Studiju Plus govorit ćemo i o projektu Zaželi koji provodi udruga Žena Seona. Zato je s nama njihova predsjednica Jasna Đurinski. Dobar dan još jednom. Dobar dan. Evo, uputite nas malo u sam projekt, koja je njegova vrijednost i što je njegov cilj. Vrijednost projekta iznosi 2 milijuna kuna, od čega je sufinancirano iz Europskog socijalnog fonda, koji zapošljava 10 djelatnika, 5 pokriva Donja Motičina, 4 Seona i 1 Gornja Motičina. U projektu je uključeno voditelj i koordinator projekta. Znači, imamo onda 12 zaposlenih. Evo, oni brinu zapravo u krajnjoj nekoj skupini, odnosno umirovljenicima i teže pokretivim osobima. Kako izgleda njihov jedan radni dan? Pa, ponekad i naporno. Ako je sezona spremanja drva i ovo, čak šta više, ono što nije njihov opis posla, žene to uredno odrade. Recimo, njihov posao je održavanje dotičnih osoba, no međutim, ako treba pokositi dvorište, ako treba
šta je potrebno, one to uredno odrade i uglavnom su zadovoljne radom. Evo, kako je u biti mišljenje samih korisnika? Da li su oni zadovoljni sa brigom koju im osiguravate? Pa upravo se sad radi o tom da izlazi ugovor i sad je pitanje hoće li, kako ćemo mi bez dotičnih. Već su se ljudi navikli na to da im svakodnevno neko dolazi, da imaju pomoć, da treba kod liječnika podići lijekove, ono. E sad, a kako ćemo mi dalje? Vjerujemo da je možda u početku bilo čak i ono dvojbe oko prijavljivanja, a sada vjerujem da ima i ono zainteresiranje. Je. Malo je bilo strah stupiti u tuđu kuću, kako će se ponijeti, kako će biti, hoće to valjati, neće. No međutim, sad je strah izgubiti dotičnu osobu. Evo, vi projektom zapravo osiguravate žene koje se brinu o starijim osobama, ali im osiguravate i neke određene pakete koje na mjesečnoj razini dobivaju. Da, svaki mjesec uredno dobiju paket koji uglavnom sadrži za održavanje domaćinstva. Znači, ona kad dođe, ona ima čime počistiti kupaonicu, očistiti posuđe što treba, ona sebi jednom riječju donese kompletno čim treba raditi. A ujedno je dobila i bicikl, i torbu, i majice, kompletnu opremu. Znači, svaka jedna djelatnica je uredno opremljena i ima čime raditi kad dođe u domaćinstva. Evo, vaš je to prvi projekt vaše udruge. Zašto ste se odlučili zapravo uopće prijaviti na ovakav projekt i pomoći svojim sumještanima? Pa, recimo, dok nije postojala udruga, onda je udruga Žena Seona vodila brigu o starim i nemoćnima uz pomoć župnog Caritasa, snalazili smo se svakako. No međutim, u svakom slučaju da ovo daleko bolje i isplativije za pojedine, općenito za korisnike. Jer su se žene zaposlile u sve to, jako je dobro došlo tim starim i bolesnima. Imam koji su u kolicima, koji ne mogu, pogotovo ova sada korona, strašno puno. Strašno puno su pomogli i kažem sad jedino upitno šta ćemo dalje. Uh-huh. Šta ako ne bude išao projekt ponovno, šta ćemo s ovima nemoćnima? Kako ste zapravo projekte vi prije ovoga samoga projekta provodili kao udruga žena? Pa imali smo više suradnja. Imali smo kao pod prvo župni Caritas. Gdje god je trebalo pomoći, znači mi smo znali peć kolače prodavati da bi ta sredstva uložili potrebnim osobama, ako je trebalo i dalje, van naše općine, i to smo odradili. Imali smo suradnju sa, kako se zovu te djece, uglavnom bolesnom djecom. Uh-huh. Bolesnom djecom, uglavnom gdje je trebalo, tamo smo išli. Uh-huh. Evo, ali ovaj projekt vam je dao, ajmo reći, jednu novu razinu, zapravo kroz njih ste i zaposlili žene. Da, da. To je nešto novo i super i jako sam zadovoljna što smo to uspjeli napraviti. A da nam nije načelnika, ne bi sigurno mogli ništa. Evo, znači, kad ste ga već spomenuli, načelniče, ovo je još jedan od projekata za Zaželi koji imate u općini. Jedan je završio, još je nekoliko njih u tijeku, pa nam malo više recite o tome. Da, mi smo i prije provodili te projekte. Zaželi, mislim da je to stvarno, evo, ocijenilo se i sada se vidi nakon određenog vremena da je potreba. Na početku je možda bilo i problema. Krajnje korisnike teško smo mogli naći, bilo ih je, ali jednostavno ljudi iz tog razloga ko će doći u kuću, kako će to biti, kako će biti organizirano. Evo danas, što je rekla i predsjednica, upravo imamo ne problem, nego pozitivno da ljudi žele da se to nastavi i tako će to i biti. Ja vjerujem da će projekti i dalje biti, da će oni u određeno vrijeme biti raspisani novi, imamo neke informacije da će to ići. Tako je, općina Donja Mutičina sigurno će se prijaviti, a ono što moramo reći je da stvarno smo jedni od najviše u Hrvatskoj, to odgovorno tvrdim, koji smo proveli tolike projekte, jer ovog trenutka mi imamo još dva projekta, znači preko udruge umirovljenika gdje su oni nositelji i gdje je općina Donja Mutičina nositelj. Još 30 osoba je zaposleno i tamo je 6 krajnjih korisnika. Znači to je 180 plus ovih 40, to je 220 krajnjih korisnika. Većina, znači u Donjoj Mutičini je obuhvaćena, možemo reći skoro svi.
A isto tako i prije toga smo provodili 3 projekta, sve ukupno, evo, ako znamo da je ovaj projekt 2 miliona, ovaj projekt preko udruge umirovljenika je oko 1.300.000, 1.400.000 preko općine i oni prijašnji, sve ukupno vam se kreću znači nekih 8-9 miliona kuna, to je sve ušlo u općinu Donju Motičinu, taj novac ljudi su imali za neke svoje potrebe, zaposlile se osobe evo, koje su teže zapošljive, znači žene i mislim da je hvale vrijedan taj projekt što se tiče toga financijskog dijela, a tek ono te, što su došle do krajnjih korisnika, jer sad vidimo koliko znači potreba toga, te osobe koja ne može do trgovine ili do ljekarne. Znamo da danas evo, djeca i, rade, da li su ovdje na prostoru općine ili su se negdje odselila, tako da je to jako bitno, ali evo gledajte, odgovorno tvrdim da kada izađe natječaj za novo ovo proračunsko razdoblje koje će biti, evo vidimo, za 27. Ja kažem da ćemo se javiti i vjerujem da ćemo proći na tim natječajima, da ćemo zaposliti i da će opet te osobe dobiti svaku da se posjeti i da i dalje nastavimo sa tim projektom. Evo, projektom su, kao što kažete, obuhvaćeni i krajnji korisnici, odnosno stariji građani, ali zapravo uveli ste tu i jednu ciljanu skupinu žene, znači koje su vjerojatno teže zapošljive, njima ste dali jednu priliku za bolji život. Tako je. Te žene su isto imale jedno školovanje. Znači, ipak su završile jedan tečaj gdje bi one, ako bi se pojavilo znači na tržištu rada, one bi mogli sad sa tim ići i dalje raditi. Ali to su većinom, ono što smo i rekli, teže zapošljive osobe, znači to su vam preko 50 godina i meni je evo drago da te žene rade i da taj projekat, evo i drugi puta, znači imali smo, što je bila nositelj općina Donja Motičina, sad se ponovno pojavio i drugi puta, i ako bude novih, a bit će sigurno natječaj, znači opet te neke određene osobe će raditi, znači ipak nije to jedna godina, nije to mjesec, to je sad već prešlo 2-3 godine, nadamo se da će, evo, ono što slušamo, da će čak biti na 3 godine sada ili i na više, tako da, mislim, nije mala stvar kada osoba ima siguran prihod i to je, mislim, jako dobro, ali kažem, opet ono što je jako bitno, taj socijalni segment gdje se dolaze do starijih ljudi, gdje se njima pomaže i da oni imaju neku svoju sigurnost i ono da, što sam x puta evo, razgovarao i ljudi i sami pohvale, bitno je da nekada sjednete i imate sa kime i porazgovarati. Evo, projektima ste zapravo uključili sve stanovnike općine, čak i u onim mjestima koji su, ajmo reći, malo odaljenije od centra, baš zato je i nositelj udruga, jel tako, iz Seone. Tako je. Evo, ovaj projekt koji, o kojem danas i govorimo, to je udruga Žena Seona. Vidimo da je tamo, evo, 4 osobe su zaposlene, pa 6 svaka ima krajnje korisnika. U Gornjem Motičinu imamo jednu zaposlenu. Ako bude bilo potrebe, kada bude bilo ponovno, isto ćemo to napraviti. I uvijek govorimo sada da se i sami ljudi jave, znači te osobe, da li njihove obitelji, rodbina, kada dođe do novih tih projekata, jer ne možemo mi znati svaku tu potrebu. Morali smo doslovno ići iz početka od kuće do kuće. Iz početka smo morali doslovno moliti da nam projekt ne propadne. Ja znam da sada, današnje, kad ovaj odmak vremena, pa ljudi misle, pa zar je tako bilo? Vjerujte da je bilo. Čak je jedan projekat je bio do zadnjeg dana, do zadnjeg sata nismo znali da li ćemo uspjeti, ali evo sad vidimo da to ide, da je to dobro i zato kažem, evo kada dođe, kada se bude znalo da idu novi projekti, nama će biti drago da se ljudi sami jave. Oni se trebaju javiti i da oni budu na tom popisu, da mi znamo kome je to najpotrebnije i da onda oni budu uključeni u te projekte. To znači da postoji zapravo mogućnost i proširenja radnih mjesta, ali i brige o krajnjim korisnicima. Tako je, upravo to. Znači da se ponovno zaposle žene. Evo i sad ono što trebamo spomenuti, te mlade koji su zaposleni kao koordinator, voditelj u svakom tom projektu, po dvoje ljudi je radilo, mladih, znači oni se susreli sa radnim zadacima, znači tu su ZNS-ovi, oni su spremni za daljnji, znači na tržištu rada, imaju iskustva i to je jako bitno, znači u svakom tom projektu je bio koordinator, voditelj i sada oni to rade, tako da i oni su sebe izgradili, te osobe, uz onaj dohodak, ali oni su spremni, znači imaju neko radno iskustvo.
U općini Donja Motičana ulaže se i u one najmlađe, u njihovo školovanje, ali i njihov općeniti razvoj. Recite nam malo više o tome. Da, evo, možemo reći da se velika sredstva i tu izdvajaju. Znači, to je za novorođenčad od, za prvo dijete 3, za drugo 4 i za treće 5000 kuna. Ali isto tako, evo, u Donjoj Motičini predškolski odgoj je za 0 kuna, tu izdvajamo preko 200.000 kuna, možemo reći 10% samoga proračuna. Općina sufinancira i prehranu za 8-godišnju školu i sufinanciramo kompletnu cijelu razliku za prijevoz srednjoškolaca. Znači, iz općine Donje Motičine za 0 kuna srednjoškolci putuju u srednju školu. Isto tako, evo, ovih dana smo potpisali i 6 ugovora za stipendije. Evo, meni je drago i pohvalio bi tu djecu koja idu i vidimo da sve više završaju na fakultetima. A isto tako, evo, moram istaknuti da je za božićne blagdane i za Uskrs općina isto dijeli, ne na onaj način, nemamo tolika sredstva za sada, onih 100 kuna, ali evo, mi smo i ove godine podijelili 25 darova, znači onima najpotrebitijima od 400 kuna, tako da smo i tu, evo, podijelili oko 10.000 kuna, ali se ovim putem i zahvaljujem gospodinu Matu Zubaku koji je sudjelovao u tim paketima gdje je on značajna sredstva izdvojio i uvijek je sudjeluje zajedno sa općinom i on je i ove godine izdvojio 7.500 kuna, što je još jednom kažem velika hvala, što je socijalno osjetljiv i općina tokom godine još kada se pojave neki nažalost u vezi bolesti ili neče lijekova i tako, evo, općina uvijek izađe u susret koliko je to u mogućnostima, tako da to nisu mala sredstva, ali evo, to možemo i pokrepiti jednim, evo, priznanjem gdje je općina Donja Motičina dobila i priznanje da je među 10 općina u Republici Hrvatskoj što izdvaja za socijalu, tako da mislim da, evo, stvarno gledamo od onih naših udruga, projekata, socijale, sve to maksimalno koliko imamo, mislim da to i skrbimo i tako će biti i dalje. Ka mene zanima i u biti kakvi su planovi za 2022. godinu? Pa evo, gledajte, ljestvica u općini Donji Motičini je visoko podignuta. I to nekada je, kada krenete, lakše to bilo ispuniti nego kada dođete do jedne, stvarno, evo, da je toliko visoko podignuta, sve to pratiti. Ja sam rekao za iduću godinu, 22. da samo ova aglomeracija neka ide, to su ogromna sredstva, mi imamo potpisano 2.200.000 gdje mi trebamo sufinancirati, pa onda znamo da mi nemamo tog novca, budimo realni, mi moramo se javiti na natječaje, da i taj novac naš koji je obveza negdje prođemo na natječajima. Ali mi smo, kažem, već neke i osigurali novac i biti će tako, ali uz to što sam rekao, mi želimo i dalje graditi, dalje raditi. Evo, ova zgrada nogometnog kluba, ona mora biti završena i biti će tako. Evo, kupili smo i prije 2 dana 3 čestice gdje želimo projektirati za novi vatrogasni dom, jer ono što sam i govorio, mislim da su zaslužili i da treba da budu, da budu još operativniji, još spremniji. Evo, želimo to prijaviti prema EU fondovima kada bude bilo natječaja. Dječji vrtić, isto tako imamo spremnu dokumentaciju. Javili smo se, ovaj puta nismo prošli, znamo da je prošlo samo 14 u Republici Hrvatskoj, ali evo, kada dođe novi natječaj, bit će puno veća alokacija, više novca. Ja vjerujem da će onda i to proći. I ono sve u sva tri naselja gdje bude kakva potreba da se odreagira, da se još na puno veći nivo standard digne, ali ja mislim da, evo, i sami mještani, i drago mi je kad puno puta vas zaustave ljudi, ali ne samo iz općine Donje Motičine, nego i susjednih, evo, i općina ili naselja, kad oni to primijete da se non stop nešto gradi, non stop nešto pravi, znači nije jednostavno to ni pratiti, vjerujte, ali taj, kažem, financijski dio gdje mi moramo doslovno za svaki naš projekt, mi moramo se negdje javiti i naći taj novac. Zato kažem, evo, vidimo da stvarno se gradi pravi. Ove godine smo osigurali stvarno možda i najviše novca za projekte, a to je ono što želimo, od projektiranja onoga mosta u naselju Sevna da konačno se i to izgradi, do projektiranja, evo, kažemo, i ovog našega doma za DVD, do projektiranja zone naše, evo, poslovne, ja vjerujem da ćemo i to imovinsko pravno riješiti i osigurali smo sredstva i za projektiranje kompletno cijele infrastrukture komunalne za opremanje.
Mi sve ono ostalo kako bude kanalizacija, gdje bude kroz koju ulicu prošla, mi evo i do sada je bila to praksa, bit će tako i dalje. Znači kompletno uredimo tu ulicu, asfaltira se, nova rasvjeta. Završili smo projekte javne rasvjete u ostale ulice evo, koje nam još prethodne izgradnja. Čim kanalizacija prođe, izgradit ćemo i tu javnu rasvjetu. Tako da mislim da će općina Donja Motičina kompletno sva tri naselja biti ugodna za življenje. A ono što mi je drago, evo primjećujemo mi da tu dolaze ljudi da se kupuju kod nas kuće, da ljudi ostaju. Da, ima nekih je odlazaka, da, normalno da ima, jel gledajte, danas je Europa, što kažem, malo, vi možete danas otići bilo koji grad u Europi kao da ste došli u Našice, to je normalno, ali evo, nemamo toliki oljevi, nama je drago da mladi dosta i ostaju, da drugi kupuju i ja vjerujem evo, ovakvim našim radom da ćemo privući i druge koji će se i doseliti. Jel, gledajte, ima i drugih stvari gdje mi želimo i sufinancirati kada ovo izgradimo, imamo već viziju na koji način privući, ali moramo prvo infrastrukturu komunalnu izgraditi da bi onda mogli ići dalje sufinancirati i da bi ljudi htjeli doći živjeti u općinu Donja Motičina. Eto, želim vam puno sreće u tome, naravno, i vama, gospođa Đurinski, u samom projektu, a vama, dragi gledatelji, lijep pozdrav do sljedećeg Studija Plus.